Dan, evo, lijepi pozdrav svima. Danas u 19 sati imamo trening i do toga treninga trebali bi svi igrači koji su na popisu iz Juranovića i Lovrena doći. Nadam se spremni, nadam se bez ozljeda za ove dvije iduće utakmice i Modrić će doći kasnije popodne u Zagreb, tako ćemo malo zakazati trening. Juranović je ostao zbog ozljede, njegova situacija je bolja nego što je bila, međutim, on ne može početi sa punim treningom odmah u početku, trebalo bi čekati i odluka je da ostane u klubu i da se liječi. Lovren je nakon reprezentacije prošli put bio bolestan 10 dana, nije trenirao, nije igrao za klub nijednu utakmicu i dogovorili su se da ostane u klubu, da trenira. Tako da on neće biti u kadru sa nama ovih prvih 7 dana, a vidjet ćemo za utakmicu protiv Slovačke hoće li biti to sve ok. Imamo tu situaciju sa stoperima, ne bih rekao da je to problem jer imamo mi dosta kvalitete u tom dijelu igre. Znamo da Vida isto tako dugo nije igrao i trenirao, za vikend igrao utakmicu i stoga smo aktivirali predpozive Čaleti i Pogrešiću da se priključe reprezentaciji. Oni su u malo drugačijem stanju nego Vida i Lovren. Oni su u punom treningu, ali nisu bili igrali sve utakmice. Evo, to je oko kadra. Nadam se da će tijekom dana svi drugi doći, da će biti svi drugi zdravi, bez problema, bez ozljeda i da ćemo biti spremni za ove dvije utakmice. Evo, opet ću ponoviti, ja nikom nisam ta vrata zatvorio, ni Bruni Petroviću, ni Rebiću, ni Osarku, nikom nisam pobio. Ja biram popis kako ja mislim da je najbolje, puno vike, puno glavim po medijima neće pomoći jer ja sam taj koji odlučujem i ja svoje mišljenje nikad neću promijeniti, ja znam što je za mene najbolje. Nikoga nisam otpisao, a sad ako se ja puno bavim s igračima koji nisu na popisu, otićem u krivom smjeru. Ja se moram baviti onom koji su na popisu jer onda automatski ponižavam njih. Ne, ja imam jedan koji su tu, a svako ima pravo i da se bolje za reprezentaciju ponašanjem, igrom, golovima, treningom, odnosom, uzbiljnošću, odgovornošću i kad ja to shvatim da je to tako, on će biti ne on, nego svako od njih, ne, sam ne govorio o Bruno Petrović, govorio o općenito. A Bruno igra dobro i neka igra dobro, meni Bruno treba onakav kakav je bio Slovačke, Mađarske, Slovačke u kvalifikacijama da plaća i nije on izgubio svoje mjesto.